Grad Bijeljina danas slavi 70 godina u slobodi, 70 godina, 7 godina od kako je oslobađena prvi put 43. godine. I moram reći da je za tu slobodu u to vrijeme borbe protiv fašizma poginulo 1206 ljudi, oko 800 ljudi žrtava fašističkog terora i ne smijemo to zaboraviti. Borba protiv fašizma je bila tada, ali borba se nastavlja u nekim drugim vidovima. Mi pokušavamo da napravimo dobre stvari. Borba je neprestana za bolji život naših svih sugrađana, za projekte, za jednostavno sve ono što je dobro za naše sugrađane.